Otočna bura, jaka i studena. U sunčanim zavjetrinama ugođaj utočišta. Ovo na Velom Žalu u Malom Lošinju je oporavilište za morske kornjače. Za njih se brinu mlade znanstvenice, Tina i Matea. Trenutačno je ovdje jedna pacijentica. Zovu je po mjestu gdje je pronađena, iscrpljena, pothranjena, ozlijeđena. Ima dva imena, Malin Draga, zbog mjesta pronalaska. Ona je pronađena kraj Malinske na otoku Krku u 8. mjesecu u uvali Draga. Zahvaljujući dobroj njezi i jelovniku, Malin se gotovo potpuno oporavila. Kada kornjače tek dođu u oporavilište, ovdje vlada posebno uzbuđenje. I strepnja, jer je to najkritičnije razdoblje njihova oporavka. Sa svakom zaprimljenom kornjačom trudimo se uvijek pružiti joj najbolju moguću njegu kako bi se u potpunosti oporavila i kako bi onda mogli je vratiti natrag u more i na taj način doprinijeti opstanku populacije. Morske su kornjače među najugroženijim životinjskim vrstama. Ovdje im najčešće liječe ozljede od ribarskih alata, plastike, propelera, plovila. Od osnivanja 2013. godine do današnjeg dana je zaprimljeno 38 jedinki, a samo prošle godine, 2021. je zaprimljeno 16 morskih kornjača, što se zapravo može povezati sa samim aktivnostima projekta i zapravo podizanjem svijesti javnosti. Riječ je o netom završenom 5-godišnjem projektu Life Euroturtles. On je okupio stručnjake iz 6 mediteranskih zemalja, Slovenije, Italije, Grčke, Malte, Cipra i Hrvatske. Zajedno su razvili načine zaštite ovog zajedničkog morskog blaga. S hrvatske strane Institut Plavi svijet, u sklopu kojeg djeluje oporavilište, te Hrvatski prirodoslovni muzej. Posebno je važan rad s ribarima s kojima su uveli metodu odvraćanja morskih kornjača od mreža stajačica s pomoću posebnih lampica. Naši kolege, partneri, oni su dosta radili recimo na smanjivanju utjecaja na kopnu, pa su recimo Grci štitili gnijezda sa nekakvim, znači naši grčki partneri su štitili gnijezda sa, to su kao kavezi koji se stavljaju preko gnijezda koje su uspjeli pronaći na plaži. Slovenski kolege pak razvili su uređaj za praćenje kornjača putem GSM odašiljača koji im stavljaju na oklop prije vraćanja u more. U sklopu projekta je razvijena i mobilna aplikacija za građansku znanost. Dakle, to je aplikacija koja je dostupna svim građanima putem Google Store i putem njena mogu dojaviti svoje opažanja morskih kornjača. O svemu ovome održavaju predavanja i radionice u Institutu Plavi svijet u Velom Lošinju. Tu Matea i Tina mogu podijeliti vlastite doživljaje i priče, a najljepše su one sa sretnim završetkom, kada oporavljene kornjače otplivaju u plavu slobodu. Tada mnogi otočani dođu na ispraćaj kako bi im zaželjeli sretnu plovidbu cijelim Mediteranom.